U suncem okupane Konavle na stat su stigli biciklisti iz 8 dalmatinskih klubova. Organizator biciklistički klub Konavle potrudio se i uredio brdske i druge staze. Utrka se vozila makadamskim putevima, bivšom željezničkom prugom, poučnim stazama te djelomično prometnicama kroz Čilipe, Radovčiće, Komaje i Vignje. Do utrke je došlo na taj način da biciklistički klub Konavle je jedan od organizatora Dalmatinske zimske lige. Liga se vozi znači od Knina do Dubrovnika. Učešće je nekih 7-8 klubova, preko 300 vozača u ukupnom broju. Danas je nastupilo 133 vozača u više kategorija. U muškoj utrci prvi je kroz cilj nakon 30 prijeđenih kilometara prošao Marko Pržop iz biciklističkog kluba Faust Frančić iz Šibenika. Staza je fenomenalna, ekipa se stvarno potrudila, svaki dio je savršen, nije dosadna, zanimljiva, dinamična, jako. Vidim da je puno truda uloženo jer je tu jako velik broj novih puteva koji su probivani kroz ništa, kroz šikaru i to. Najviše se posrećilo Šibenčanima. Prva u ženskoj konkurenciji Maja Ena Ljuba, također je iz kluba Faust Frančić. Staza je super. Vozila sam, mislim, sat vremena 20 minuta i zahtjevna je, dosta ima brda. No, lijepo, ali zahtjevno. Ko nema iskustva, moga se pribiti, kao što vidite, vamo, ova ekipa je padala i tako, ali bilo odlično. Negdje je bilo nekih padova, međutim, to ništa nije bilo ozbiljno, bilo je dosta puknutih guma, toga je ono, za svakoj utrci uvijek. Biciklistički klub Konavle, sudjelujući na utrkama Dalmatinske lige, je ostvario pravo organizacije jedne utrke. To je ta staza koju smo mi domaćini sada i buduće. Znači, svake godine ćemo u ovo vrijeme organizirati ovu utrku. Ovom utrkom i stazom, iako mlad, biciklistički klub Konavle pozicionirao se na biciklističkoj karti Dalmacije. Sljedeća je utrka do godine, no staze su otvorene cijele godine za sve rekreativce i bicikliste koji više ne zaobilaze krajni jug Hrvatske, nego ovdje pronalaze jednu od najatraktivnijih staza za brdsko bicikliranje.